Poštovani gledatelji, dobrodošli u Zagrebački informativni program. Unatoč lošem vremenu, bombardiranju protureferendumskim spotovima na malim ekranima, a koji su plaćeni novcem poreznih obveznika, sindikati su uspjeli, i to iznenađujuće dobro, skupili su više od 600.000 potpisa protiv rada do 67. godine. Ja ću sada simbolički ovdje pustiti ovaj balon da odleti, ova 67-ica, da odleti što dalje i da se nikada više ne vrati. Bravo! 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 Imali su sinoć u ponoć itekako razloga za slavlje, jer u dva tjedna skupiti 600.000 potpisa nije lako. Mi smo prikupili više od 600.000 potpisa građana. Prilikom, šta drugo reći, zahvaljujemo se svim građanima koji su nam dali svoj potpis na ovu inicijativu. Zahvaljujemo se mladima, umirovljenicima. Moram to reći, ljudi su tražili naše štandove, prelazili iz jednog dijela grada u drugi dio grada da bi ostavili svoj potpis na našim potpisnim knjižicama. A na TV ekranima vladin protureferendumski spot se vrtio 0,24 i potrošeno je prema riječima ministra Pavića oko 2 milijuna, a prema procjeni sindikata više od 5 milijuna kuna novca poreznih obveznika. Ana je rođena 1961. godine, a Marija 62. I obje imaju 100 godina staža i istu plaću. Kada Marija ode u mirovinu, prema važećem zakonu imat će manju mirovinu od Ane. Kako je to moguće? No izgleda da nisu reklamni spotovi ni svakodnevna gostovanja ministra Pavića po malim ekranima uspjeli uvjeriti građane da moraju raditi duže, a kako to vlada tvrdi, za njihovo bolje sutra. Da hrvatski građani izađu na referendum i da izaberu ono što je za njih bolje, a ne nešto što im se nameće. Želimo da ovo bude primjer, da hrvatski građani mogu napraviti nešto, da mogu napraviti promjenu, da mogu dići svoj glas, da ga mogu pokazati. Više od 600.000 potpisa u Republici Hrvatskoj puno govori. Zapravo, tek sada dolazi prava bitka, ona s Ministarstvom uprave Lovre Kuščevića i eventualno kasnije s Ustavnim sudom. Do europskih izbora nas dijeli još dva tjedna. Jedni govore da su to najvažniji izbori do sad, a drugi, pogotovo mladi, da ih to uopće ne zanima. Ja uopće nisam u to upućen, ništa. Znači nećeš ići na europski izbor? Neću, ništa. Pa zašto? Ne zanima politika jednostavno. 70% zakonodavstva iz Europske unije, mislim, to utiče na tvoj život, tebe to ne dira? Ne dotiče me. A zašto, evo, recimo? Ma ne znam, tako je napravljeno tu kod nas. To? Nema novaca, nema ništa. Naravno da ću izaći. A sad zašto? Čujte, to bi trebalo jako oprezno biti i pametno govoriti, jer se sve naopački, u svakom slučaju, izaći ću. Ne zanimaju baš europski izbori, a... Zašto? Pa eto, jednostavno, mislim da moj glas ne može puno promijeniti, da... Ne znam. Još sam mlad da bi imao iskustva. Koliko godina imaš ekspertiza? 21. Da bi... Nisi baš tako mlad za glas. No, nemam iskustva za politiku da bi mogao, ne znam, dati svoj glas nekome. Ne. Znači nećeš ići na izbore? Ne. Zašto? Ne zanima me to. To je prijatelji i prijateljice? To bi trebalo pitati njih. Što ako kad pričate? Je li to ikad tema o kojoj pričate? Ne. O društvenim mrežama najviše pričamo. Či izbor i politika ništa? Ne. Hoću ići. Zašto ne biti? Daj me ove sliče. Pa zato da, ono što sam ja rekao, da ima nekakvog utjecaja, ne, dalje. Treba izabrati, ne? Znači, treba izabrati nekoga. Što bi rekli ovima koji ne izlaze? Pa izađite. Osim toga. Što mislim, zašto ljudi tako malo izlaze na europski izbor? Pa mislim da ne mogu ništa promijeniti. Da, hoću. Evo, zašto izlaze? Zašto? Zbog toga što izlazim na sve izbore, pa ću izaći i na ove. A zbog čega, pravo da vam velim, ja te ne znam. Pa, valjda te i mi nešto predstavljamo u toj Europskoj uniji. A naš gost u studiju danas je gospodin Davor Dženero, politički analitičar. S njime ćemo proći neke političke aktualnosti. Dobar dan. Dobar dan, hvala na pozivu. Evo, sindikati su prikupili više od 600.000 potpisa protiv rada do 67. godine. Premijer kaže da će sve reći Sabor. Što očekujete zapravo kada je ova priča u pitanju?
svakako poznaje stupanj organiziranosti hrvatskih sindikata, znao je unaprijed da će sindikalne organizacije u ovom referendumu, u ovom prikupljanju potpisa za referendum uspjeti. Pitanje je spada li mirovinski sustav u sklop onih pitanja o kojima je moguće raspravljati na referendumu, jer se građani načelno u pitanjima kao što su pitanje oporezivanja, ali pitanje mirovinskog sustava ne mogu izdići iznad svojih osobnih interesa. Sindikati su do neke mjere pogriješili što su istakli pitanje rada do 67 godina, a ne ključno pitanje sređivanja mirovinskog sustava u Hrvatskoj, a to je jasno razdvajanje redovitih mirovina od onih mirovina koje su ostvarene po posebnim propisima i jasnog obavezivanja države da iz državnog proračuna mimo kontribucija osiguranika mirovinskih pokriva troškove tih mirovina. Ono što me zanima, evo, je li to referendum protiv premijera, kako je to za medije izjavio Bojan Glavašević? Mladi gospodin Glavašević se u ovom slučaju malo šalio. Na razini te šale moglo bi se reći da je to onda i referendum protiv gospodina Milanovića i njegove vlade, jer je ovo umirovljenje sa 67 godina ozakonjeno ne u vrijeme gospodina Plenkovića, nego u vrijeme mandata gospodina Milanovića. Možemo li očekivati možda opet razno razne peripetije oko prebrojavanja potpisa, važeći, nevažeći, kao što je to bilo sa inicijativom Narod odlučuje? Ja ne bih govorio o peripetijama. Sigurno je da će potpisi biti provjereni. Međutim, ovaj puta, koliko znamo, postoji takva margina viška potpisa da ne postoji opasnost od toga da bi se moglo konstatirati da nije prikupljeno dovoljno potpisa. Vidjet ćemo hoće li Ustavni sud prosuditi da referendum o mirovinskom sustavu jest izvedivo u nekim zemljama. Jasne. Na primjer, u susjednoj Sloveniji je bio proveden i time je reforma mirovinskog sustava tamo zapravo zaustavljena. Evo, vi ste zapravo sami jedan put izjavili, zapravo jasno je, mnogi ljudi su rekli zapravo da je cijelu ovu priču nekako na stol donio SDP. Sad jedni drugima prebacuju lopticu. Hrvatske političke stranke se ponašaju neozbiljno, ne vode računa da kada su u opoziciji ne bi smjele minirati dobre projekte vladajućih ili one projekte vladajućih koji su jednostavno neizbježni. Produljenje godina radnog staža matematička je stvar. U Bismarckovo vrijeme kad je stvoren ovaj model, ljudi su živjeli 60 i koju godinu, a odlazili u mirovinu sa 65. Mirovinski sustav jednostavno ovako relativno kratak staž s obzirom na dugo razdoblje isplate mirovina ne može podnijeti. Dva tjedna nas dijele od europskih izbora, iako službena kampanja počela još prije mjesec dana, nekako je dojam da je sve mlako, nema nekih sučeljavanja, kao da kampanja i nije baš u tijeku. Vjerojatno će kampanja postati oštrija u zadnjem tjednu. Međutim, treba biti iskren i reći da hrvatske građane interesi za Europski parlament ne zanimaju u toj mjeri u kojoj ih zanimaju izbori za domaći parlament, pa čak i za predsjednika Republike i lokalne izbore. I zbog toga su ti izbori na zapravo margini interesa javnosti. Ko se po vama ističe u pozitivnom i negativnom smislu od kandidata? Najhrabriju političku odluku na ovim izborima je donijela Marijana Petir. Završila je odličan mandat u Europskom parlamentu.
jasno se profilirala kao demokršćanska političarka, ali je ostala bez stranke. Preuzima veliki rizik time što je odlučila samostalno izaći na izbore u jednoj vrlo ograničenoj niši. Meni se ne čini pametnim da je glavna stranka članica Europske pučke stranke u Hrvatskoj, ili sada jedina zapravo, HDZ propustila nju staviti kao izvan stranačkog kandidata na svoju listu. Mislim da bi time više dobili nego što bi mogli izgubiti, ali to je njihova stranačka odluka. Možemo li... Po negativnome se ističu svi ovi koji zapravo redikuliziraju elementarne napravila parlamentarne demokracije. Takvih je, nažalost, iz izbora izbornog ciklusa u izborni ciklus sve više. Prije 5 godina izlaznost je bila jako, jako mala. Mislite li da će birači zapravo nekako u ova zadnja 2 tjedna... Mislite li da će političari uspjeti animirati birače? Bojim se da ne. Bojim se da povjerenje hrvatskih građana u političku klasu samo opada i da ćemo moći biti zadovoljni ako ćemo imati jednaku nisku izlaznost kao i pred 5 godina. Tada je to bilo svojevrsno razočaranje zbog toga što smo prvi puta dobili šansu cijeli mandat sudjelovati u europskom političkom životu. Sada je to već rutina i u toj rutini će biti još manje motiva građana da izađu. I evo samo kratko za kraj, kako mislite da će završiti afera SMS? Afera SMS, samo kratko, kako će završiti? Ne znam, nemam kuglu. I načelno mislim da se o prljavim poslovima obavještajnih podzemlja u Hrvatskoj puno previše raspravlja. Te ljude treba ignorirati i time... Ko je za to kriv? Ignorirati, oni će početi gubiti društvenu snagu. Ko je za to kriv sa? Kriv je sustav koji nije proveo elementarnu lustraciju, koji ugrožavaju elementarna ljudska prava nije isključio iz represivnog sustava, a krivi smo i mi koji se damo zavoditi jeftinim interesom za irelevantne teme. Gospodine Đerman, hvala što ste bili naš danas i gost. Hvala što ste me pozvali. Nakon 28 godina slavni MIG junaka Domovinskog rata Rudolfa Perešina vraćen je u Hrvatsku i to ispred Ministarstva obrane. Junak Domovinskog rata Rudolf Perešin te je 1991. godine poletio iz Bihaća te sletio u Klagenfurt. Nije bilo sumnje tada na kojoj strani ovaj čovjek treba i mora biti. Svima je dao do znanja kako nema namjeru pucati na svoj narod. Njegov se legendarni avion sada vratio kući. Do kraja svibnja građani ga mogu pogledati pred Ministarstvom obrane. Pobjednik se vratio u svoju domovinu, a svečanost otkrivanja njegova aviona održana je povodom 24. obljetnice smrti ovog neupitnog heroja borbe za slobodu. Moj suprug bio je mirna i staložena osoba. Ja sam malo drugačiji temperament, ali zbog njega, zbog svoje domovine, zbog ovih ljudi, nastojim živjeti ponosno i dostojanstveno. I to je moja misija. Moja misija je prenositi njegovo djelo u budućnost. Ono što je meni važno, važan nam je taj pogled u budućnost. Važna nam je naša domovina. Mislim da na ovaj način dajemo još jednom veliko poštovanje, priznanje Rudolfu Perešinu, njegovom herojskom pothvatu iz listopada 1991. koji je u tim trenucima kada je rat buktio na nizu bojišta u Hrvatskoj, kada je Vukovar bio napadan, kada su brojni gradovi bili bombardirani, poslao poruku slobode. Tržnica Utrena propada, a pothodnici su neuređeni. Samo su neki od problema koje je HNS-ov gradski zastupnik Tomislav Stojak iznio na svojoj omiljenoj lokaciji tržnici. Po broju stanovnika Novi Zagreb istok spada među veće hrvatske gradove. Ipak ljudi koji ovdje žive svakodnevno se bore s problemima sa kojima se ne bi trebali boriti u jednoj uređenoj metropoli, upozorava Tomislav Stojak.
Recimo, Novi Zagreb Istok ima godišnji proračun za male komunalne akcije 12,5 miliona kuna, no nažalost sugrađani se javljaju i nisu zadovoljni sa komunalnom infrastrukturom u svom kvartu. Novi Zagreb u cjelini ima veliki problem, recimo, sa pothodnicima. Dakle, znamo obećanja gradonačelnika gradske uprave godinama da će se urediti pothodnici. Zagrebački je proračun ogroman, a novca nekako nikada nema. Europski fondovi se također ne iskorištavaju. Recimo, biciklističke staze. Mogu se koristiti europska sredstva za to. Grad Zagreb, nažalost, ima, hvali se, velikim brojem kilometara biciklističkih staza, ali koji su potpuno nefunkcionalne. Recimo, jedan od prijedloga koji sam dao gradskoj upravi još prije nekoliko mjeseci je bilo da se kod Buzina, gdje završava biciklistička staza, prema Sloboštini, Dugavama i Travnom počne graditi nova. Nadam se da će se to uvažiti. Tržnica Utrina, mjesto koje dnevno posjećuje tisuće ljudi, ističe propada, i to na očigled svih. Građani ne zaslužuju da gledaju rupe u asfaltu, da gledaju komunalnu infrastrukturu koja nije dobro napravljena, da gledaju kako propada, recimo, ova tržnica u Utrinama, koja je jedna od rijetkih koja ima krov, ali koja je već sada u lošem stanju. Pa nemojmo čekati da se ona uruši sama od sebe, nego dajte pokrenimo ju obnavljati i popravljati dok je vrijeme, a ne da kasnije investicija bude duplo veća. Kad je već riječ o tržnici, građane smo upitali koliko su oni sami zadovoljni stanjem u kojem se ona nalazi. Ova je tržnica dosta stara i koja je zapuštena i trebalo bi obnavljati. A vi svakodnevno dolazite ovdje? Nema sam tu. Treba je najprije oprati pa da se vidi što nedostaje. A trebalo bi malo i kultivirati to sve skupa, onda bi bilo u redu. Inače sadržaj i sve u redu. Imamo svega za kupiti, ne treba nigdje hodati. Poziva stoga stoja gradsku upravu, kako kaže, da se financijski uozbilji i konačno počne vući prave poteze. Ja kao gradski zastupnik i kao predsjednik Zagrebačkog HNS-a stalno hodam po terenu, stalno sam po gradu, stalno razgovaram s ljudima tamo gdje me oni zovu i rješavamo neke probleme. To je naš zadatak. Nama nije zadatak da kritiziramo samo, nego da predlažemo i poboljšanja, i to ćemo non stop raditi. Bolje spriječiti nego liječiti. Svojevrsni je Stojakov moto. Ostaje za vidjeti koliko se njegov glas zaista i čuje. Ako ste ovih dana u centru Zagreba naletili na repliku dinosaura, niste zapeli u Jurassic Park, već u muzeje, izvan muzeja, zanimljivu kulturnu manifestaciju turističke zajednice grada Zagreba. Najveća ovogodišnja atrakcija je replika dinosaura, za kojeg se vjeruje da je prije 135 milijuna godina šetao današnjom Istrom. Muzeji izvan muzeja održavaju se drugi put po redu. Prošle godine u ovoj manifestaciji uživalo je preko 20.000 ljudi. I ove godine očekivanja su velika. To znači da je ova naša kulturna ponuda i sadržaj muzeja su zanimljivi i da zapravo i naši građani i da turisti traže ovakve projekte. I mislim da je to novi, inspirativan i drugačiji način prikazivanja svega onoga u kulturi grada što možemo sa ponosom pokazati. Evo, nadam se da će ovaj projekt zaživjeti, da će imati puno godina i da ćemo se radovati svake godine uoči Svjetskog dana muzeja ovim postavima koji svake godine imaju neku drugu temu. Odmah pored replike dinosaura nalazi se drvena skulptura, točnije instalacija u obliku golemog gnijezda. Upravo u tom gnijezdu predstavlja se 7 zagrebačkih muzejskih institucija i jedna gostujuća. Moram biti iskren, neki dan kad se ne odišao i gledam kaj to dela se, kaj rade ovdje na Jelačnom placu, da pitam, veli, pa to ti je instalacija. A koja je instalacija, veli, u obliku gnijezda, kakvog gnijezda, pa veli, u tom gnijezdu, krilu tog gnijezda će smještali bi najmanje 9 najboljih zagrebačkih muzeja. Onda se ja skužim, da se rekao, dobro, nemojte to rušiti, ostavite. I vidite, dobro je da smo to ostavili. Hvala, još moram se malo našali. Ovo je otkrivanje nove interakcije između muzeja, javnog prostora i publike zagrebačke. Zato vas pozivam da ovdje ovih 7 prekrasnih dana obiđete ovaj muzej izvan muzeja u podnožju ovdje Jelačića bana i ovog 135 milijuna starog dinosaura. Fotkajte se, slikajte, uživajte. Izložene su replike takozvane Vučedolske golubice te drugi predmeti i spomenici koji se čuvaju u Arheološkom muzeju u Zagrebu. Predmeti iz izuzetno bogate i vrijedne ostavštine obitelji Jelačić iz Hrvatskog prirodoslovnog muzeja i još puno toga.
Turistička zajednica grada Zagreba prepoznaje da je kultura jedan od nosioca ponude grada Zagreba. Ne samo prema našim Zagrepčanima, nego i prema gostima. 40% svih putovanja koji se pokreću Europskoj uniji motivirani su nekim kulturnim događajem. I to moramo imati u vidu svi koji se bave kulturom, kulturnim i kreativnim industrijama koji su sve značajnije danas, imaju puno više prostora i za djelovanje i čini mi se da se mnogo i start-upova počinju baviti s tim poslom i to je sve jako dobro jer turizam se toga svega dotiče. Kroz te naše inicijativa, evo hvala najljepše i kroz vaše djelovanje, možemo skrenuti pažnju građanima da dođu, da vide, da osjete. Ako želite osjetiti dašak kulture na zagrebačkim ulicama, imate vremena do sljedećeg petka. Sutra počinje jubilarni 10. Zagrebački energetski tjedan, a tema ovogodišnjeg izdanja je Mi imamo energiju da promijenimo budućnost. Na stručnom skupu studenti sa 6 fakulteta prezentirat će svoje znanstvene projekte i radove na temu primjene novih tehnologija u području energetske učinkovitosti i obnovljivih izvora energije. Stvarno vrijedi ulagati u njih, stvarno vrijedi ulagati u mlade generacije. Pohvala upravo da se na energetskom tjednu razmatraju i kreće sa radovima studenata. To jesu mladi ljudi, jer mladi ljudi uz dobro vodstvo mogu imati uz puno energije i naravno sa znanjima koja se danas i vještinama koriste i uklopiti kasnije vrlo brzo u timove koji će dolaziti tvrtke ili urede, ovisno o tome koja zaposlenja budu imali. Dekan Lakušić naglasio kako je ovo veoma bitna godina za područje tehničkih znanosti. To je 100. godina obrazovanja, visokoškolskog obrazovanja u području tehničkih znanosti. Naš fakultet također slavi 100. obljetnicu, to 16. listopada, gdje je upravo nije samo godišnjica obrazovanja iz područja građevinarstva, nego u stvari obljetnica velikog sektora koji danas u našem društvu ima 10-12% bruto domaćeg proizvoda. 2015. godine Zagreb je zajedno s ostalim glavnim gradovima Europske unije potpisao sporazum kojim bi se do 2030. emisija CO2 trebala smanjiti za 40%. Gradonačelnik Bandić istaknuo je dvije zadaće Zagrebačkog energetskog tjedna. To je dizanje razine znanja i svijesti. Svijesti nema bez znanja, a znanja nema bez svijesti. Od vrtića do fakulteta. Preko 200 vrtića će se vršiti razna predavanja, edukacije i događanja. Preko 200 vrtića, preko 114 srednjih osnovnih škola, preko 70 srednjih škola i 6 fakulteta. Najavljeno je kako će se veliki projekt Zagreb City raditi po najmodernim tehnologijama. Mi smo do sada obnovili preko 50 javnih prostora, odnosno javnih zgrada u gradu Zagrebu. U planu smo do 22. obnoviti još 137 objekata u vrijednosti preko 800 milijuna kuna. Za ovih do sada 50 smo utrošili negdje oko 150 milijuna kuna. Središnji događaj bit će međunarodna konferencija Smart evolucija inovacijama prema održivosti, koja će se održati 15. svibnja u Zagrebačkom inovacijskom centru. Sve ono što saznamo novo o potrebi racionalnog korištenja energije, o novim tehnologijama, o svemu, o našoj budućnosti u konačnici, o budućnosti naše djece, svih budućih generacija je značajna, je svaka ta kockica da možemo dalje naprijed, da možemo i provoditi naše akcijske planove. Zagrebački energetski tjedan traje od 13. do 19. svibnja. Još samo danas možete posjetiti najveći festival stripa u regiji, 22. po redu crtani romani show koji se održava u domu HDLU-a. Ove godine sve u znaku Alan Forda, jednog od najpoznatijih stripova svih vremena. Ljubitelji stripa došli su na svoje. Koji su vam najdraži stripovi? Pa Ken Parker najviše, evo baš danas i on ovdje. A kada ste se zaljubili u strip, još kao dijete? Kao dijete, da. Prvi, drugi, osnovne. Pošto je ovo tradicionalna manifestacija, dolazite tu svake godine? Svake godine, da. Prostor je okej, ljudi ima, gužva je bila jučer velika, lijepo je vidjeti klince da se skupljaju, mlade. 22. izdanje festivala stripa okupilo je ponajbolje svjetske strip autore i ljubitelje stripa. Središnji je događaj izložba posvećena 50. godišnjici izlaska prvog broja kultnog Alana Forda.
Stripovi se čitaju i interes publike je jako velik i mi ove godine imamo jako puno djece na festivalu, djece i mladih, a to onda očito nešto govori ona. I baš smo zbog toga jako sretni, jer stvarno velike napore ulažemo da održimo i napravimo programe za naše najmlađe ljubitelje. Od škola crtanja, natječaja Mladi Lab, pa do ovakvih programa kao što je VR. Želja organizatora bila je osnovati međunarodni festival sa gostujućim svjetskim strip crtačima. Vodili su se idejom da strip ne bi smio biti dio subkulture, već da treba biti dostupan svima. Koja je vrijednost zapravo, njihova vrijednost? Pa znate, to je sad teško reći, ali recimo, ja mislim da prvi broj Alan Forda, hrvatskog izdanja, koji je išao 1972. godine, a koji je jako dobro očuvan, mislim da vrijedi sigurno 2-3 tisuće kuna. Opet, talijanski prvi Alan Ford sigurno vrijedi više toliko, kako bi rekao, 1000 eura. I onda je to sve relativno. Neki stripovi su rijetki, neki nisu rijetki. Znači, oni koji su rijetki, pa su rijetki Alan Fordovi ili Zagori, oni vrijede više nego neki drugi. Zakoračiti u čarovan svijet stripova stignete još danas do 20 sati. Ulaz je besplatan. Veslači, braća Martin i Valen Sinković, zauzeli su drugo mjesto dvojcu bez kormilara na svjetskom kupu u Bugarskom Plovdivu. Olimpijski pobjednici iz Rija u dvojcu na Pariće te aktualni svjetski prvaci u dvojcu bez kormilara prošli su ciljem s 2 sekunde zaostatka u odnosu na pobjednike iz Srbije Martina Mačkovića i Miloša Vasića. Dečki su stvarno odveslali odlično, poveli nas od starta i danas nismo imali odgovora na njih i treba im čestitat. Zasluženo su pobjedili, bili su bolji i ništa, idemo dalje, idemo trenirati dalje i Europska za 3 tjedna. Pa da, evo, mislim, odveslali smo utrku koliko smo mogli u ovom trenutku, nažalost nije bilo dovoljno, ali imamo cijelu sezonu ispred sebe. Evo, nažalost smo se već polako navikli u zadnjih 3 godine da i srebro osvajamo, ali eto, potrudit ćemo se da opet postanemo samo zlatni. U ostatku dana i dalje oblačno vrijeme, a kasno navečer je moguć jak i vrlo jak sjeveroistočni vjetar. Temperatura do 11 Celzijevih stupnjeva, bio prognoza loša. Oblačno i hladnije. Povremeno će biti kiše uz umjeren, navečer jak i vrlo jak sjeveroistočni vjetar. Temperatura između 13 i 16 stupnjeva. Navečer hladnije. Bio prognoza loša. I bilo bi to sve u današnjim vijestima. Ostanite i dalje uz program Z1 televizije. Lijep pozdrav!